Letić interveniše u petercu. Veselinović se namješta, brani Kovačević, pogađa. Da li je to Bojo? Da, da, Petar Bojo na odbijenu loptu. Željezničar vodi 3-2. Drugo vodstvo Željezničara u ovom derbiju. 5 golova smo vidjeli nakon 59 minuta. Ali zasluge kod ovog gola ima naravno i Veselinović sa onim projektilom. Kovačević je odbranio, ali Boja se našao na pravom mjestu. Evo gledamo ponovo. Odmah iz prve Veselinović brani, Kovačević, Bojo pogađa. Prvi gol za Boju u dresu Željezničara, i to u kakvom trenutku, kakvoj utakmici protiv ljutog gradskog rivala. Sigurno da će ovaj 21-godišnji igrač sredine terena ovaj trenutak pamtiti vječno u svojoj karijeri.